Noćas je u vandalskom činu na Boškovićevom usponu na Pulskom Montezaru nepoznati počinitelj ili više njih razbio stakla na desetak automobila koji su bili parkirani uzduž parkirališta na usponu Montezaro. Vandalizam je uznemirio građane, a šteta na vozilima je značajna. Policija je zaprimila dojavu kako je u noći sa 21. na 22. svibnja došlo do oštećenja nekoliko vozila na Boškovićevom usponu u Puli. Policijski službenici utvrđuju okolnosti događaja i tragaju za nepoznatim počiniteljem. U policijskoj upravi Istarskoj izvijestili su i o uzrocima nedavnog požara u Medulinskoj marini. Policijski službenici su u suradnji sa djelatnicima centra Ivan Vučetić obavili očevid na opožarenim plovilima u Medulinu te su utvrdili kako je uzrok požara otvoreni plamen nepoznatog izvora. Došlo do požara na 22 plovila koja su teže oštećena te na nekoliko plovila koja imaju lakša oštećenja. Utvrđeno je kako se požar sa plovila u vlasništvu 65-godišnjaka dalje proširio na ostala plovila. U požaru je nastala materijalna šteta većih razmjera, a policijski službenici nastavljaju utvrđivati sve okolnosti nastanka požara.